Mijat Šarović, predsjednik udruženja Sunce nam je zajedničko, rekao je da je završena prva faza radova novog centra za djecu sa poteškoćama u razvoju. Šarović je istakao da se nada da će novu godinu dočekati upravo u ovim prostorijama. Novi centar je završen, znači završena je prva faza. Ona podrazumijeva znači, nekih 460 kvadrata korisnog prostora gdje imamo tri cjeline. Jedna se odnosi na rano otkrivanje, pružanje tretmana još kod djeci dok su manjeg uzrasta. Jedan se dio odnosi na dnevno boravak djece sa teškim smetnjama i težim smetnjama i jedan se dio odnosi na program radne terapije, radne okupacije, zapošljavanje itd.